Kurban bayram. Kijaba, oblačenu u bajramsku odjeću, muslimani se u dobrim dijelima natječu. Na crnom platnu sjaje jasni ajeti, Božije riječi i korisni savjeti. Tevaf oko časnog hrama, hadžije hode, noći dane u namazu i ibadetu provode. Klanjaju dva rekata na mekami Ibrahima, Safi i Mervi žure sa svjetlim licima. Brdom svjetlosti hrle ka pećini Hira, pegamberovom mjestu objave i mira. Na mini kamenčići se bacaju, hađije od nas šeitane tjeraju. Bajram kuca na moja tvoja vrata, na ovaj dan obiđi i ti svoga brata. Neka tvoja kuća miriše bajramlukom, neka ti srce kuca iskrenim merhametlikom. Majci i ocu, ponesi hedija mnogo, na njihov hak pripazi strogo. Na sestru se bajramlukom prisjeti, poslije namaza i nju posjeti. Neka tvoj kurban bude zavjet, tvoja bajramska posjeta savjet. Kurbane pokloni rođacima, bližnjima, obiđi siromaha, a obiđi dom komšijama. Kada bajramski ezan na minaretu zauči, dove za gladne starce, žene, djecu prouči, odazovi se i ovom bajramu dušom i tijelom, zamoli gospodara za mir u svijetu cijelom. We are Muslims, the things we say.